Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. A sve će biti vrlo gledane, vrlo zanimljive, objektivne, neovisne. Vidjet ćete u bujicama i ovaj tjedan, kao što ste navikli ranije, nešto što posve sigurno na drugim televizijama vidjeti ne možete. Još je mjesec dana do izbora u Hrvatskoj koji bi mogli donijeti barem nekakve promjene. A velika promjena očekuje se u hrvatskom glavnom gradu Zagrebu, odakle obično sve i počinje. O tome kako izgleda politička situacija u Zagrebu, a reflektira se i na cijelu državu, večeras u Bujici razgovaramo posve sigurno s jednim od ponajboljih poznavatelja političkih situacija od samih početaka. A za nas, Hrvate i demokrate, počeci su 90. Ono prije bio je totalitarizam i o tome ne treba govoriti u pozitivnom smislu. A sa mnom je večeras u studiju Bujice gospodin Tomislav Jelić, dugogodišnji gradski zastupnik u Skupštini grada Zagreba, čovjek koji je bio dragovoljac Domovinskog rata, koji je hrvatski ratni vojni invalid, jedan je od utemeljitelja zagrebačkog HDZ-a, bio je vrlo aktivan, vrlo beskompromisan i za razliku od mnogih drugih, cijelo vrijeme je isto govorio, a drugi su se mijenjali. Gospodine Jeliću, dobroveče, dobrodošli u Bujicu. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Pozdrav vama i ekipi u studiju i posebno gledateljima televizije Z1. U uvodnom prilogu koje je pripremila kolegica Andreja Jelena Barešić, vidjet ćete zapravo, dragi gledatelji, kako se sve radi da u Zagrebu na vlast dođe kandidat ekstremne ljevice Tomislav Tomašević. Čovjek Đorđa Soroša, čovjek Emila Tedeskija, miljenik Andreja Plenkovića, miljenik aktivističkih udruga od Radojke Borić preko Milutina Kekina do Vilija Matule i sličnih. I sada svi njemu pomažu. Važno je, naravno za njih i njihov uspjeh, da u drugi krug ne uđe gospodin Miroslav Škoro. Jer jedino on u drugome krugu po relevantnim, a ne namještenim anketama, može zaustaviti pokušaj ekstremne ljevice da zavlada hrvatskim glavnim gradom. Sada su se u tu igru uključili i Jelena Pavičić-Vukičević, bivša SDP-ovka i desna ruka pokojnog Milana Bandića. Uključio se i kontroverzni Ivica Lovrić, čovjek kojim se bavi hrvatsko pravosuđe, pa baš i nije u situaciji da Plenkoviću kaže ne. Kada su u Plenkovićevi agit propovci vidjeli s kakvim oduševljenjem je dr. Miroslav Škoro dočekan u zagrebačkim Gajnicama, uhvatila ih je prava panika. Ti ljudi neće nikad doći na vlast u Hrvatskoj. Ja to garantiram. Kako bi se spriječio dolazak Domovinskog pokreta na vlast u hrvatskom glavnom gradu Zagrebu, Plenkovićev HDZ ponovno je aktivirao tajni ortački ugovor s nekadašnjim Bandićevim operativcima, Ivicom Lovrićem i kontroverznom Jelenom Pavičić-Vukičević. Moram reći da se mogu samo ironično nasmijati njezinim izbornim sloganima svoja. Jelena Pavičić-Vukičević je bila prva i najpovjerljivija osoba Milana Bandića. U strahu pred Škorom, koji po realnim anketama čvrsto drži drugo mjesto i posve sigurno ulazi u drugi krug protiv kandidata ekstremne ljevice Tomislava Tomaševića, ucijenjeni Lovrić i ucviljena Jelena počeli su se služiti čak i lažnim vijestima. A materijalom za njih, ovaj ih je vikend opskrbio Pupovčev kolega iz Plenkovićeve parlamentarne većine, Ante Deur. On je dio te mreže koja sada zna se koju ideološku platformu forsira. Deur i ekipa Žbireva fotografirali su iz obližnje birtije dva promidžbena kamiončića Domovinskog pokreta parkirana u subotu negdje u Sesvetama. Pročelnik Lovrić, kandidat za zamjenika Jelene Pavičić-Vukičević, brže bolje u sve ubacio Škoru i natjerao ravnatelja škole u Jelkovcu Marka Kovačevića da prijavi Domovinski pokret. Lovrićevu lažnu vijest brzo su prenijeli mediji pod kontrolom tajkuna Tedeskija, koji za gradonačelnika Zagreba gura baš Tomaševića.
Škoro je brzo krenuo u protunapad, ustvrdio je da se Lovriću i ekipi priviđaju duhovi. A da je vijest potpuno izmišljena i lažna, potvrdila je čak i sesvetska policija. Dolaskom policijskih službenika na mjesto događaja nisu potvrđeni navodi iz dojave, te nije bilo elemenata za bilo kojim oblikom policijskog postupanja. I Škoro je u oštrom odgovoru kontroverznom Ivici Lovriću poručio da laže, što je potvrdila i policija. A ako mu je već toliko stalo do dobrobiti mladih Zagrepčana, neka ih prestane trovati cajkama, dodao je kandidat Domovinskog pokreta. Za mene je to nedopustivo i skandalozno, ali godinama tako novac se dijeli po kriterijima koji su kriteriji daleko izvan kriterija koji bi trebali postojati za metropolu kao što je grad Zagreb. Doktorica Ana Lederer je kandidatkinja Miroslava Škore za zamjenicu gradonačelnika Zagreba i u kulturi radi cijeli svoj život, pa je vrlo dobro upućena na koji način se stotine tisuća kuna iz gradskog proračuna dijele radijskim postajama pod kontrolom Jelene Pavičić-Vukičević, Ivice Lovrića i ekipe. U tom povjerenstvu su bili gospođa Jelena Pavičić-Vukičević, Ivica Lovrić i Tamara Čubretović. Dakle, danas ljudi koji u kampanji govore da su svoji i da su nešto drugo od onoga što su bili do prije par tjedana. Zagrebačkom radiju koji pušta cajke i djevojke kojima treba operacija grudi naziva daskama, Jelena Pavičić-Vukičević i Ivica Lovrić dodijelili su samo prošle godine 330 tisuća kuna i maksimalan broj bodova. Moram reći da sam užasnuta bila činjenicom da je Extra FM, dakle radio koji promiče Turbo Folk, također dobio određenu svotu dotacije. Škorina zamjenica Ana Lederer žestoko se protivila da cajkaši dobiju gradski novac i tijekom natječaja im je dodijelila nula bodova. Ja sam naravno u tim rubrikama napisala nulu. Ma koliko se Jelena Pavičić-Vukičević sada trudila ograđivati od pokojnog Milana Bandića i njegovih razgranatih poslova, ostaje činjenica da je osobno sudjelovala u mnogima od njih. A primjer radija koji pušta cajke to najbolje dokazuje. To je taj lanac sreće po kojem se mnogima ne zna se zašto i kako dodjeljuju dotacije. Nije to ni prvo ni zadnje povjerenstvo koje dodjeljuje. I dok je na posljednjem ispraćaju pokojnog gradonačelnika bila poprilično tužna i ucviljena, sada je na zamolbu Ive Josipovića kao kandidata za svog zamjenika biračima ponudila Ota Barića juniora, koji je javno doslovce popljuvao Bandićev posljednji ispraćaj. Srame je države i grada u kojem živim. Stvarno ne zaslužujemo bolje. Jadnici. I sada se her Oto priključio drugarici Jeleni, koja je završila u izolaciji, ali ne nakon Bandićevog sprovoda, nego nakon svog partijskog skupa u Muzeju suvremena umjetnosti, gdje nije nosila masku. I tako je, po mišljenju stožeraša, ugrozila svoje najbliže suradnike, koji ipak nisu završili u samoizolaciji. Eto, dragi gledatelji, kada netko objavljuje istinite vijesti, onda ga ovi nekako označe kao fake news, ovi zaduženi za to. A kada se potpuno lažna vijest lansira u medije koji su blisko povezani sa gradskom mafijom i koji su blisko povezani sa tajkunima poput Emila Tedeskija, onda nema ograničavanja dosega. Onda je fake news prihvaćana čak i kad je policija, u ovom slučaju to su napravili profesionalni policajci iz Zagrebačkih Sesveta, demantira. Gospodine Jeliću, je li vas iznenadilo ovo da su se Jelena Pavičić-Vukičević i Ivica Lovrić stavili u službu Andreja Plenkovića kako bi onemogućili Škoru, uzeli mu koji postotak, možda ga malo i snizili, pa da onda ona uđe u drugi krug zajedno s Tomaševićem i da pobjedi Tomašević? Najprije ja bih htio da večeras pošaljemo nekoliko političkih poruka, potpuno neopterećeni. Dakle, ja ne idem na nikakve liste. Ja sam hrvatski idealista i večeras ću nastupat isključivo sa hrvatskih nacionalnih interesa. Ne imajući milosrđa prema onima prema kojima ne treba imati milosrđa, a ni gurat one koje ne treba gurat. Dakle, želim ispravak. Najprije nije riječ samo o gradskoj mafiji, nego je ovdje dosluh i državne i gradske mafije. Dakle, a to ćemo... Govorimo o političkoj mafiji. Tako je, naravno. I to će, ne samo čak o političkoj, nego i o gospodarskoj. Ne može se Emil Tedeski izuzeti od gradske i državne mafije. Dakle, on je podržavan i od gradske i državne mafije.
U gradu baš nema takvo uporište kao što ima u državi, ali o tom ćemo tijekom emisije. Kad je riječ o Jeleni Vukičević, koju ja poznajem 21 godinu, vrlo dobro, više nego dobro, najprije treba za gledatelje televizije Z1 kaza sljedeće. Ona je do prije 6-7 mjeseci bila donijela definitivnu odluku da nakon ovog mandata odlazi iz politike. Definitivnu. Nećemo ulaziti u njene obiteljske stvari jer to nije pristojno. Ali, kažem, definitivno je donijela odluku da odlazi iz politike. Zašto je i od koga ona prisiljena da se prihvati te uloge da pokuša spasiti što se da spasiti od tog Bandićevog polusvijeta? To je njen problem i jednog dana će to izići na vidjelo tko je nju prisilio ili ucijenio o tom potom. Ali naprosto ovaj njen slogan uopće ne odgovara njenom političkom angažmanu. Ona nikada nije bila odvažna, jer da je bila odvažna, onda bi barem u vidu kaznene prijave sva svoja saznanja o kriminalu u radu gradske uprave dostavila državnom odvjetništvu na postupanje. Ona to nikad nije napravila. A da ne govorim da odvažni ljudi i potpišu svoju kaznenu prijavu. Ja sam ju u nekoliko navrata potpisao i dostavio u Gajevu 30. To je građanska dužnost? To je građanska dužnost svakog državljanina Republike Hrvatske kad ima osnovanu sumnju da je riječ o kaznenom dijelu u bilo kojem pogledu dostaviti ta svoja saznanja državnom odvjetništvu. A da nije svoja, malo prije sam rekao u uvodu, dakle ona je donijela još prije 6-7 mjeseci definitivno odluku da odlazi iz politike, da joj je dosta politike i sama je javno rekla da je ona svoju političku karijeru vezala uz Milana Bandića, njega više nema, prema tomu nju je netko prisilio iz, ne znam, meni nepoznatih motiva. Imamo mi izvore, gospodine Jeliću, i u njihovim krugovima kao novinari, i zapravo vrlo bliski suradnici Milana Bandića, uz koje se baš i ne vežu nikakve afere, ima i takvih, tvrde da je ovdje riječ o klasičnom pritisku na ljude koji su potencijalno ucijenjeni zbog određenih postupaka koje se vode ili koji će se tek voditi. Naravno. Naravno. Dakle, ja nisam slučajno odabrao zadnjih nekoliko godina govoriti o Bandićevom polusvijetu. To je klasični polusvijet koji je ušao u institucije pravosuđa. I tu leži odgovor na pitanje zašto nema pravomoćnih presuda za kriminal u Zagrebačkom holdingu i Zagrebačkoj gradskoj upravi. Naravno, uz svesrdni blagoslov i tjelohraniteljstvo Andreja Plenkovića i Šeksovog HDZ-a koji su zalijevali tu korupciju u gradskoj upravi. Zašto? Zato da bi njima Milan Bandić i njegov polusvijet pomagao u osiguravanju saborske većine u zadnjem mandatu. I da je on ostao živ, on bi to isto radio sad u ovom mandatu. Upravo kad govorite o tjelohraniteljstvu Andreja Plenkovića, kako ste rekli, i održavanju Plenkovićeve trgovačke većine, iz pouzdanih krugova dobio sam informaciju da je upravo Ivica Lovrić, a onda se i vidi zašto odrađuje protiv Škore sada, bio posrednik između Andreja Plenkovića, i to u Bandićevo ime, i bivšeg Mostovog ministra Vlahe Orepića, koji je postao žetončić HDZ-a i Plenkovića u parlamentu. Dakle, on je taj koji je bio zajedno na sastancima Plenković-Orepić kada se dogovorila politička trgovina o kojoj Plenković kao velika poštenjačina briselska tvrdi da nema pojma, a ja sad ovdje tvrdim, neka me tuži, da laže, ne da ne govori istinu. Plenković laže, dragi gledatelji, Ivica Lovrić i Vlaho Orepić zajedno s njim dogovarali su prodaju Vlahe Orepića, imam za to svjedoka. Ja zato nemam svjedoka i saznanja i veseli me da vi to hrabro iznosite. Dakle, sve što je u Hrvatskoj politički pogubno treba javno iznositi. Ali valja imati na umu da je Ivica Lovrić optuženik na optuženičkoj klupi. I on vrlo dobro zna gdje može tražiti svoju slobodu. To je jedino preko HDZ-a. Rekao sam i ponavljam, po stoti i tisućiti put. HDZ je stvorio takvo pravosuđe da svakog može osuditi i svakog može osloboditi. Mala digresija. Kako u tom kontekstu gledate na potencijalno
pokajništvo Dragana Kovačevića, koji danas čujemo svakakve vijesti. Prvo da će progovoriti i sve priznat, onda da je odustao, sad opet da možda ipak neće odustati. Ne ulazim što će biti, ali u slučaju da zaista on sve prizna, kako gledate na taj preokret? Pa ja kao homo politicus od njegovog prvog pritvaranja sam se bavio tim predmetom, tom materijom, čisto na bazi političkih procjena što se iza toga krije. Ne mogu se nikako oteti dojmu i želim to podijeliti s vama i sa gledateljstvom. Dakle, jedina institucija koju Šeks Plenković nema pod svojom šapom, pod svojim nadzorom, to je institucija predsjednika države. O Zoranu Milanoviću možemo misliti što hoćemo i dakle on nije naš izbor bio na prošlim izborima i vjerojatno neće biti na sljedećima, ali je činjenica da tu instituciju Šeks Plenkovićev HDZ nema pod svojom šapom. I činjenica da je to jedina institucija koja ukazuje na devijacije u upravljanju Hrvatskom od strane izvršne vlasti. I ja mislim da je u udbaško-kosovskom dijelu HDZ-a osmišljena ova priča o pritvaranju Dragana Kovačevića, ne želeći ga ni unaprijed osuditi, ni unaprijed amnestirati, da se razumijemo. Ali mislim da se iza toga krije pokušaj, kako bi to najplastičnije nazvao, pokušaj stavljanja pod šapu HDZ-a ureda predsjednika države. Što po tim mislim? Dakle, Zoran Milanović je počeo onako nekontrolirano, bijesno istupati javno nakon pritvaranja... Nakon prvog pritvaranja. Tako je. Dragana Kovačevića. HDZ se tada pilatovski sa strane držao i ponašao. Nakon ovih zadnjih napada sa Pantovčaka na Markov trg, razgovaralo se o njegovom opozivu. Nikada tako u ovih 30 godina se nije razgovaralo o opozivu predsjednika. I vidjelo se da to ne prolazi u Saboru, da se ne može skupiti 101 ruka, unatoč svih žetončića koje bi oni eventualno pokušali, ali ne mogu doći do 101 ruke. I onda sad vjerojatno pokušavaju na udbaško-kosovski način ured predsjednika Zorana Milanovića uvaljati u to blato korupcije i onda ocrniti ga pred javnošću da bi ga eliminirali i da bi prisilili saborsku dvotrećinsku većinu da glasa za njegov opoziv. To je ovako jedno moje laičko promišljanje. Ko je to sve onda osmislio i hoće li to Kovačević prihvatiti? Takvu igru. Ko bi to mogao osmisliti, recimo tako nešto? Čujte... Udbaško-kosovski dio HDZ-a... Mislite kojeg, na sove, na neke ptice? Tu prije svega mislim na Vladimira Šeksa, čiji su testisi odavno, od 80. godina u Beogradu. I želim podsjetiti gledateljstvo. Čekajte, kako ste sad to rekli? Šeksovi testisi su u Beogradu? Odavno u Beogradu i u arhivima bije za sve ono što je on radio 80. godina, dakle, premalo bi bilo 10 emisija da o tomu zborimo i dokazujemo. Dakle, ne treba smetnuti s uma sljedeće. Prije nekoliko mjeseci je čovjek koji je stvarao hrvatsko pravosuđe za kojeg i ptica na grani zna da je otac ovakvog korumpiranog i nesposobnog invalidnog hrvatskog pravosuđa, tužio Republiku Hrvatsku jer mu bivša predsjednica nije dala neke dosjeje u kojima se on skriva, a koje je Služba za zaštitu ustavnog poretka dostavila prvom hrvatskom predsjedniku već u jesen 90. godine na njegovo traženje o političkom putu i karijeri Vladimira Šeksa još 80. godina. Predsjednik Tuđman je tražio Šeksove dosjeje. Tako je. Zato ga nije volio. Zato ga nije volio i nikad mu nije dao nikakvu značajnu dužnost, osim 92. nekoliko mjeseci kada je bio glavni državni odvjetnik. Uvijek je bio drugi ili treći jeršalon jer mu nikada nije vjerovao. Vratimo se na Zagreb. I sad se vraćamo na Zagreb. Da, dajte mi, recite, kad govorimo o tom mogućem ucjenjivanju, evo, javljaju se gledatelji, pa mi tako kažu da su, ja ću biti kao novinar, informativan, a opet neću neke istrage, možda da ne poljuljam, ja ne znam u kojoj to fazi, ali navodno se Ivica Lovrić strahovito boji mogućih saznanja državnog odvjetništva oko istraga vezanih uz tvrtku, riječ je o turističkoj agenciji Speranza, koja je bila ovako povezana sa različitim sportskim institucijama grada Zagreba i tu se vrtilo mnogo, mnogo novaca.
Znate li što o tome? Ne znam o tomu ništa, ništa preciznije i detaljnije, ali za gledatelja je potrebno reći sljedeće. U ovoj državi, koja je tolika kolika je, i u ovom narodu koliko nas ima, sve o svim devijacijama, ne samo u Zagrebu, nego i u Ulaku, u Cavtatu, sve se zna. Državno odvjetništvo zna o svim nepravilnostima. Policija zna o svim prekršajima. Dakle, sve se u ovoj državi zna, samo je problem političke volje da se pojedinac ili neka grupacija procesuira. I zato bi nasušno bilo potrebno da u Zagrebu nakon ovih izbora dođe do promjena, ali pozitivnih promjena, jer promjene mogu biti i negativnije, o tom ćemo poslije govoriti, da se ti kosturi, te nepravilnosti političke, kriminalne, gospodarske i sve iznesu pred javnost i ono što je krimogeno da se procesuira pred nadležnim institucijama. Kolegica Andreja Jelena Barišić razgovarala je sa gospođom Anom Lederer, koja je iz jedne ugledne obitelji, koja je bila intendantica Hrvatskog narodnog kazališta. Vrlo kratko je gradska ministrica kulture upravo radi sukoba s tim polusvjetom je otišla. I zapravo ona je potvrdila ovdje naša saznanja. Ja ovdje ispred sebe imam popis tih radija koji su dobili čudnovate dotacije. Ja ću vas pitati čisto načelno, ne ulazim. Legitimno je da svatko se bori na tržištu za novac, pa i javni. Međutim, gdje je javni interes grada Zagreba u tome da radiju koji pušta Cecu Ražnjatović Arkan i koji sugerira recimo djevojkama ako nemaju umjetne sise da su daske, dobije recimo 50.000 eura? Pa kad je riječ o sadašnjoj gradskoj upravi, mene to nimalo ne iznenađuje. Dakle, želim samo podsjetiti ono što smo prije nekoliko mjeseci, kad sam ovdje gostovao kod vas, govorili o posjetu Dragana Markovića Palme. Dakle, eksponenti velikosrpske politike u Zagrebu su dobrano i u gradskoj upravi. Ne samo na Markovom trgu, nego dobrano i u gradskoj upravi. A kad je riječ o financiranju medija iz javnog gradskog proračuna, prije svega je suludo da se javnim proračunskim gradskim novcem financiraju privatni mediji. Ako se financiraju, onda se moraju svi sufinancirati i otprilike u istom iznosu. Ja znam prije 15 godina Milan Bandić je na desetke milijuna kuna dodjeljivao privatnim portalima da bi o njemu glorificirali ga i dizali u nebesa. Čak i ekstremno ljevim. Čak i Indeks. Pa svima. Dajte mi recite, svima. Ali što će recimo radio postaj koja je pod kontrolom Emila Tedeskija, koji ima milijune, kako ih je stekao, o tome sad nećemo. Mislim da je tvrtka koja je nakladnik Jamat d.o. I sad taj Tedeski koji ima milijune uzme još 500.000 kuna od grada. Kakva je to ljubav bila Tedeskija i Jelene Pavičić-Vukičević i Ivice Lovrića koji su bili u toj komisiji koja je to njima dala, odnosno povjerenstvu? Vrlo vjerojatno su pokušali napraviti deal sa Tedeskijim, koji inače, to nije tajna, gura Tomislava Tomaševića za gradonačelnika i uložio je u njega vjerojatno silni novac zadnjih nekoliko godina preko svojih poduzeća. I onda su iz gradske uprave zaključili da bi možda bilo dobro, jer nije njihov novac, nije riječ o njihovom novcu, nego o javnom novcu, upumpa taj javni novac da se njih u kampanji ne dira. Oni gaje iluzije da bi mogli ostati na vlasti u gradu Zagrebu. Zašto? Jer se na desetke njih boji kaznenog progona nakon silaska s vlasti. I držim da su zbog toga nagovorili Jelenu Pavičić-Vukičević da se prihvati tog spasa eventualnog za njih. Dajte da, sad smo donekle privremeno apsolvirali Lovrića, bit će toga još u emisijama. Recite mi, što mislite o drugom njenom kandidatu za zamjenika? Oti Bariću. Čovjek je doslovce na društvenim mrežama popljuvao posljednji ispraćaj pokojnog Milana Bandića na kojem je plakala Jelena Pavičić-Vukičević, a sada je uzela tog istog Ota Barića da je bude kandidat za zamjenika i oprostila mu baš na dan pogreba, bez obzira na sve. O mrtvima se kaže sve najbolje, pa nemoj pljuvat kad je čovjek umro. Ovaj pljunuo na njega, govorio je i o mjerama koje su se kršile, da bi sad Jelena Pavičić-Vukičević
otišla, nažalost, ja želim brz oporavak zbog korone u samoizolaciju, a nije imala masku, o tome opet imam ja svoje mišljenje, ali stožeraši kažu kad nemaš masku, ugrozavaš druge. A ona je tamo u onom muzeju gdje su bili, bez maske nastupila kao što smo vidjeli i nitko od njenih suradnika nije otišao u samoizolaciju. Dajte mi malo to prokomentirajte. I jel vas čudi podatak da je Ivo Josipović taj koji je preporučio Jeleni Pavičić-Vukičević Ota Barića? Ja gospodina Barića privatno ne poznajem, tako da ne mogu o njemu govoriti kao čovjeku ni pozitivno ni negativno. Međutim, logikom zdrava razuma zaključujete o čemu je riječ. Dakle, svaki čovjek ima svoju cijenu. Kolika je ovdje cijena njegova, to je teško odgonetnuti. Ali ako je prije mjesec, dva tako govorio o sprovodu gradonačelnika i bio strašno emotivno pogođen, zašto se nije dopustilo da njegovom pokojnom ocu isto tako dođe 1000 ljudi, a došlo bi vjerojatno za 10.000 Zagrepčana na sprovod pokojnog Ota Barića, onda je vrlo izvjesno da je ovdje čovjek pokušao postići neki dil. E, kad je kod dil u pitanju, je li to možda vezano uz Dinamov stadion? Jer kada Oto Barić ide sa Jelenom Pavičić-Vukičević, onda se može, recimo, prihvatiti neki projekt stadiona i predstaviti bez javnog natječaja. Ma gledajte, što se tiče Dinamovog stadiona, o njemu govori sada u predizbornoj kampanji. Svi koji o njemu govore u predizbornoj kampanji, a posebno Jelena Pavičić-Vukičević, su krajnji licemjeri. Dakle, pitanje stadiona danas u glavnim gradovima članica Europske unije je kao pitanje nacionalnih kazališta u glavnim gradovima. Dakle, danas nije pitanje prestiža u športu modernog stadiona, nego onaj ko nema stadiona, to je Balkan, to je žabokrečina. Ovdje želim staviti paralelu između cijene izgradnje žičare i stadiona. Zagrebu je zasigurno potrebniji suvremeni stadion, napose jer je Hrvatska u svijetu, u nogometu to što jest, nego što je žičara. Žičara je mogla sačekati još 2-3 godine. Ako smo ju čekali 10 godina od zatvaranja one stare, mogli smo još 2-3 godine sačekati i napraviti ju za duplo manje novce. Treba napomenuti da je u Dinamov stadion od 90. ne znam, 5. 6. godine kad se krenulo u adaptaciju sjeverne tribine do sada upucano preko milijardu kuna. Koliko je to moglo biti stadiona? Od toga je vrlo vjerojatno preko 80% otišlo u nogometni klub Dinamo, a samo 20% u stadion. To je isto posebna tema, ali dajte idemo sad na bit. A kao uvod u poantu ove emisije, neka bude jedna vrlo zanimljiva izjava koju je dao profesor dr. Andrija Hebrang u prošlotjednom gostovanju u pres klubu kod kolege Tihomira Dujmovića. Slažete li se da se događa slično škori što se vama događalo? Slažem se, ali i rekao bi zašto se događa. Jer je ova godina relativno prelomna za tu ukupnu ljevicu kao što je bila i 2010. Gledajte šta se događa na političkoj sceni. Te desne, ja ih ne zovem desne, ja zovem suverenističke, domoljubne stranke, jačaju. Evo recimo što je Škoro napravio u Hrvatskoj, uspio je zato jer je HDZ otišao u lijevo. Gospodine Jeliću, ajmo redom. Prvo je HDZ imao jednog korektnog čovjeka i vašeg suborca i logoraša srpskih koncentracijskih logora, gospodina Vanđelića, za kandidata. Kada je Plenković vidio, a tada, napominjemo, Bandić je još bio živ, kada je vidio da ga ovaj neće baš slušati onako kako je on to zamislio, maknuo ga je, stavio je Filipovića. Nakon ovoga, vidimo, igrali su na Vesnu Škare-Ožbolt, pa su onda u anketama i drugdje. Onda sada igraju na Jelenu Pavičić-Vukičević samo da onemoguće čovjeka koji po anketama ima najviše šanse ući u drugi krug i pobijediti Tomaševića, a to je Škoro. Pa ponavlja se scenarij iz predsjedničkih izbora. Dakle, onda su sve ankete potvrđivale da jedino tko može Milanovića pobijediti u drugom krugu je gospodin Škoro. I onda su se
sve podzemne i nadzemne sile u Hrvatskoj, u Zagrebu i u Beogradu podigle na noge da se to ne dogodi. Ponajviše u samom HDZ-u. Dakle, HDZ je učinio sve iz petnih žila da Miroslav Škoro ne uđe u drugi krug. Moram vas prekinuti jer mi je ovo vrlo zanimljivo kad kažete i u Beogradu. I u Beogradu su točno, bili protiv Škore. Točno. Zašto to tvrdite? Točno. Zato što bi dolaskom Miroslava Škore u Hrvatskoj se počela mijenjati politika i počela bi se vraćati ona državotvorna politika u odnosu na ovu politiku veleizdaje. Ovo je teška riječ, teška optužba i dajte mi minutu dvije da ju elaboriram. Izvolite. Dakle, nastojat ću biti najkraće mogući. Za vrijeme Domovinskog rata bio je na sceni velikosrpski plan Memorandum 1. On je u sebi podrazumijevao zapadne granice Velike Srbije, Virovitica, Karlovac, Ogulin, Karlobag. Glavna dva oruđa za taj projekt bila je Titova Jugoslavenska narodna armija i značajan dio srpske manjine u Hrvatskoj. Završetkom Domovinskog rata i Oluje i porazom te velikosrpske politike, ta ista srpska inteligencija i Srpske akademije nauka i umjetnosti osmislila je Memorandum 2. I u tom Memorandumu 2 u miru imaju ponovo dva oruđa za postići ono u miru što nisu uspjeli u ratu. S tim da je sada umjesto Jugoslavenske narodne armije u ratu, u miru to postala Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj. To ćemo u budućnosti itekako osjećati. I drugo što je gledateljima možda teško prihvatiti, ali ću im pokušati objasniti, a to je HDZ. HDZ, dakle, on je u službi Memoranduma 2. Ova politika koja se u Hrvatskoj odvija od 2004. godine pod patronatom HDZ-a je u službi Memoranduma 2. Mediji ne bi bili takovi da imamo normalnu hrvatsku domoljubnu stranku. Dakle, većina medija u Hrvatskoj misli... Moramo pojasniti. Vi tvrdite dakle da je HDZ se pretvorio u stranku koja se stavila u službu velikosrpske politike. Apsolutno. Tu ne dvojim nikoliko je crno ispod nokta. Premalo bi bila dvije emisije... Vi ste utemeljitelj HDZ-a. Premalo bi bilo dvije emisije da to plastično elaboriramo. Evo vam samo nekoliko primjera. Dakle, neki dan je zastupnica Karolina Vidović Krišto predložila u Saboru povodom 30. obljetnice agresije na Republiku Hrvatsku minutu šutnje. Želim podsjetiti javnost kako je premijer, dakle glavni čovjek u državi, reagirao na to da neki zastupnici šire antisrpsku histeriju. To je nepojmljivo. Nepojmljivo. Zamislite da u Moskvi na 22. lipnja svake godine Putin ili njegov nasljednik ili prethodnik kaže kad neki zastupnik predloži da se minutom šutnje oda počast svim poginulim Rusima u Drugom svjetskom ratu, jer je agresija na Rusiju bila 22. lipnja, da neko kaže da je to antinjemačka histerija. Pa mislim, proglasili bi ga ludim. Drugo, što je još drastičnije i gore od toga, u mainstream medijima koji su dobrim dijelom ili ponajvećim dijelom antihrvatski, ali nemate u srpskom govora, vlasništvu. U srpskom vlasništvu, zahvaljujući opet HDZ-ovoj politici, koja nikada nije htjela donijeti zakon da hrvatski državljani znaju tko je vlasnik mainstream medija u Hrvatskoj. Dakle, mi danas ne možemo saznati ko je vlasnik Štirije, ko je vlasnik Nove, ko je vlasnik, ne znam, RTL-a, ko je vlasnik ovo, ko je vlasnik... Dakle, to... N1, Telegrama... Dakle, ono što je najgore u Hrvatskoj, ja sam ogorčen činjenicom da se hrvatska javnost, posebno te braniteljske udruge, nisu digle na zadnje noge nakon onog što se događa Miši Hrastovu u Karlovcu. Dakle, čovjek koji je branio i obranio Karlovac od velikosrpske agresije, supruga od nekog od tih poginulih četnika koji su bili u kamionu na Kvarnerskom mostu, je pred hrvatskim sudovima tužila Republiku Hrvatsku za naknadu izvjesne štete i hrvatski sudovi su donijeli pravomoćnu presudu u njenu korist. Takvih presuda ima na desetke i na stotine. O njima ćemo opet za minutu dvije. Dakle, i onda su to nakon nekog vremena sve prefakturirali s kamatama na Mišu Hrastova jednog 2,5 milijuna kuna. Dakle, njegova djeca i njegovi unuci to neće uspjeti otplatiti. A samo zato što je branio samo zato što, Karlovac? Samo zato što je branio i obranio Karlovac. E sad, zamislite, dakle, ovo poruka gledateljima. Zamislite da u Češkoj, Mađarskoj, Poljskoj, Francuskoj
netko iz Njemačke, neka njemačka supruga, tuži pred francuskim ili poljskim sudovima zato što je izgubila muža u Poljskoj ili u Francuskoj, i da francuski ili poljski sudovi nakon 45. ili 60. godina presude u korist te Njemice, pa to bi bio nonsens. Dakle, moja poruka je bilo kojem od saborskih zastupnika, neka postave pitanje ministru vanjskih poslova Republike Hrvatske, neka dostave odgovor na pitanje, postoji li jedan slučaj da je neka Njemica tužila Poljsku, Francusku ili bilo što nakon agresije? Ali što radi Ante Deur, osim što sudjeluje u veleizdaji? Nažalost. I pazite kao što radi, to radi Tomo Medved. Sad ćemo vidjeti sliku. Dakle, on se bavi fotografiranjem kamiončića Domovinskog pokreta i sa Ivicom Lovrićem radi pritisak na ravnatelja, recimo, škole u Jalkovcu, da lažno optužuju Škoru kako je tobože zloupotrebljavao školski prostor, što je laž. Subotu nema nastave, niti su bili tamo i tako dalje. I policija sve potvrdi. Fotografija broj 1, molim vas, imamo telop, ne, nego foto 1. Pogledajte vi sad, spomenuli ste i ministra. Ovo je skup HDZ-a u Dubravi jučer. Davor Filipović, pokraj njega Ante Deur, Mislav Herman, Gordan Grlić Radman i Skojevci. Mislim da je ovdje 7 sekretara Skoja iz Dubrave. U crkvenom dvorištu nitko ništa ne govori, ali pogledajte vi koliko njih ima. Ovo je, narod je oduševljen. To je gužva u Dubravi. I to je taj Ante Deur za kojeg ste vi sad rekli da je počinio veleizdaju. Zašto je on za Davora Filipovića? Ja nisam rekao da je... Dakle, Ante Deur, najprije moramo napraviti razliku između onog što je Ante Deur napravio u Domovinskom ratu i gdje svaki Hrvat od Japana do ogljene zemlje mu se treba nakloniti za to, kao i Tomi Medvedu i mnogim drugima. Međutim, ovo što oni sada rade, to je najbesčasniji oblik veleizdaje. Dakle, sudjelovati u ovakvoj politici HDZ-a i dizati ruke za to u Saboru, to je, dragi moj prijatelju Deur, veleizdaja. I dragi moj prijatelju Medved, isto tako veleizdaja. A šta kažete, podržava ovdje Davora Filipovića, čiji je strikan bio zastupnik Lagumđije u bosanskom parlamentu, i onda to su čak neki portali pisali poput nekakvih poskoka. Onda su morali to brisati sa svojih portalčića, ali je došla takva naredba, znamo i od koga, Udba radi. Davor Filipović, nečak SDP-ovog zastupnika iz Bosne i Hercegovine, koji gura Komšića i tako dalje, tako dalje, sada je kandidat Plenkovićevog HDZ-a. Davor Filipović je alibi kandidat, Davor Filipović je kontinuitet, kao i Jelena Vukičević, sa njim nema nikakvih promjena u gradu Zagrebu. Dakle, to je kontinuitet. Želimo li Zagreb kakav je sada i kakav je bio zadnjih 20 godina, onda ako takav Zagreb želite, Zagrebčani, onda dajte glas Davoru Filipoviću i Jeleni Pavić Vukičević. Još jedna alibi kandidatkinja, Vesna Škare Ožbolt, režija će sad pustiti telop. Naravno, imamo njen partijski dosije. Bila je članica Saveza komunista, u kojoj se učlanila 89. kada je već skoro pao takozvani antifašistički obrambeni zid, kako ga zovu antifašisti, a to je Berlinski zid, kako ga mi demokrati zovemo. Dakle, evo njen partijski dosije. Pa ću otprilike reći, ušla 89. Inače je rođena u Osijeku. Interesantno kako Troskot nije prozvao nju zbog toga što je iz istočne Slavonije, a Škoru je, a bio je s njom u studiju. Ali ono što je najzanimljivije, kažu partijaši, osobno se odlikuje spremnošću da pomogne u ideološko-političkom i radnom osposobljavanju partijskog kadra. A ona sama kaže s ponosom, volontirala sam na Općinskom i Okružnom sudu u Zagrebu 87. A prije toga je bila imala neki seminar u Bolonji, naravno, nimalo slučajno u Bolonji. Znamo da je Bolonja crvena i sada ta duhovna majka takozvane mirne reintegracije ide za Zagreb. Kad je riječ o gospođi Škare Ožbolt, ono što je kod nje značajno jače od svih drugih,
a to je ambicija. Dakle, njoj nikada nije nedostajalo ambicije za bilo koju dužnost, tako i sada. Ona je svjesna da ne može biti gradonačelnica. Ona je svjesno ušla u tu igru da poremeti na desnom centru plan. Samo je sad pitanje da li ju je na to nagovorio Andrej Plenković i nešto je obećao za uzvrat, ili ju je na to nagovorio pokojni Bandić. Dakle, samo tu treba tražiti. I još nešto. Dakle, ko 89. Ide u kabinet zadnjeg predsjednika predsjedništva Socijalističke Republike Hrvatske Ive Latinovića, mislim, ona je bila u njegovom kabinetu. Ona je bila u njegovom kabinetu jedna od tajnica. Uzaludno je trošiti. Tajnica Ive Latina u utrci za Zagreb. 89. godine je bila u njegovom kabinetu. Dakle, ne znam, a sad je u utrci za Zagreb. Sad je utrci za Zagreb. A kad je Jelena Pavičić, ona je iz SDP-a došla kod Bandića? Jelena Pavičić vam potječe, dakle, inače iz jedne uzorite hrvatske katoličke obitelji iz Boričevca i njeni djed i baka i s očeve i s majčine strane su stradali na križnom putu. I kad sam ja njoj 2000. godina govorio, pa Jelena draga, kud među komuniste, pa djedovi se okreću u grobu, a nije to baš tako. Mislim, žena je politički neiskusna, bila onda i danas još više. Jel? To je... Dobro, s time možemo apsolvirati i to, ali sad ću ja malo ići do još jednog lijevog kandidata, to je Klisović. A i on je kandidat Emila Tedeskija, samo po Milanovićoj liniji. Dragi gledatelji, zahvaljujemo kolegama iz Jutarnjeg lista sa platforme Jutarnji TV. Oni su pitali, recimo, Joška Klisovića, kojem smeta naziv Hercegovačka, jer on je pravi purger. Oni su pitali nekoliko ovako zagrebačkih izraza, znali ih odgonetnuti, a pitali su to i Škoru. Pa sad da vidimo tko bolje razumije purgerski, Škoro ili Klisović. A, dakle, da je nešto ukusno. Šta, spuštanjem sa sanjkama niz breg? Zagreb bi trebao biti u stvari onaj pokazivač na satu, kazajka. Dijete, ali rođeno izvan formalnog braka. Čekaj, to je traverca. Traverca je pregača. Trabant je onaj auto kaj se vozi, ovaj stari, onaj istočni. To je poljubac. Prijateljski uobraz. Kikla, to je ono, to zdjela ona. Mi čepim zovemo Štopuldorf, znači čep. Pa pojesti onak brzo, žustro. Da, vjerojatno glavur da je, ili glava. To ne smijem reći na televiziji kaj je muf. Pa to je slang zagrebački, to znam kaj je. Ali to mi je sam reći, javno. Dva za Škoru. Škoro zna sve purgerski kako treba, a Klisović slabo zna, ali zato kaže da mu smeta naziv ulice Hercegovačka u kojoj živi. Zato što je predugo proveo na Zrinjevcu 90. godina zajedno sa komunističkom zlatnom mladeži i nije imao vremena učit kajkavski dijalekt dok je Škoro živio i živio u Gračanima sa ljudima u svojem okruženju i vjerojatno je imao puno više vremena i volje naučiti kajkavski dijalekt. Dakle, ne možete na Zrinjevicu 7, gdje je zlatna komunistička mladež ustoličena od njihovih predaka, naučiti kajkavski. Jer je riječ uglavnom, ja mrzim pojam do tepenci, ali sve što je 45. došlo u Zagreb, okupiralo Zagreb 8. svibnja 45. njihovi potomci su na Zrinjevicu 7 zadnjih 30 godina. Međutim, iznenađujuće je kako je
reagirao kandidat Mosta, Troskot, koji je doduše vrlo slab u anketama, ali ja, gospodina Jelića, moram i to pitati. Prvo je čovjek bio vrlo neugodan prema HOS-u i neprijateljski raspoložen, a onda je zamjerio doktoru Škori što dolazi iz Slavonije, iz istočne Hrvatske. Ti tri ljudi se kasnije eliminira i kazneno procesno ih se procesuira jer se zna da su po direktivama Europske unije, po Ustavu Republike i po Hrvatske i po zakonima Republike Hrvatske se zna da se niti jedno obilježje, nikakvo dakle, veličanje totalitarnih režima, dakle, ne treba se procesuirati. HOS! To ne može. HOS je regularna postrojba Hrvatske vojske, bila, je i ostaće. I to se promijeniti neće. Ne vidim da je gospodin Škoro uspio kapitalizirati svojih 24 ili 25% na predsjedničkim izborima, već sad na parlamentarnim. A s druge strane, mislim da je to prekasna kandidatura da bi ga se uopće moglo staviti u jedan kontekst grada Zagreba, s obzirom da on dolazi i sa istoka Republike Hrvatske, s obzirom da on dolazi i sa istoka Republike Hrvatske, s obzirom da on dolazi i sa istoka Republike Hrvatske. Gospodine Jeliću, znam da je to pomalo neugodno, ali ja neki put tako ljudima pripremim iznenađenja. Vi ste ovo sigurno sve vidjeli. Je li gospodin Troskot nesnalažljiv ili u čemu je stvar? Pa ja želim vjerovati da je neslažljiv i da je politički neiskusan. Samo politički neiskusan kandidat može izići sa ovakvom gluposti o HOS-u. Dakle, ili možda čak i nema dovoljno političke dubine, jer svaki razuman kandidat ne može tako govoriti o HOS-u, prije svega legitimnoj postrojbi Hrvatske vojske. Ne može tako govoriti čak ni o pozdravu za dom spremni, isto tako premalo nam je vremena ostalo, a napose ne tako prema protukandidatu diskriminacijski nastupat zato što on dolazi iz određenog dijela Hrvatske i da mu je to mana da ne može biti kandidat u Zagrebu. Dakle, grad Zagreb je glavni grad svih Hrvata i ako dođe Hrvat sa ognjene zemlje, a ima hrvatsko državljanstvo, on ima legitimno pravo se ovdje kandidirati u Zagrebu za gradonačelnika. Zašto? Jer je to glavni grad svih Hrvata na kugli zemaljskoj. A da, ali u studiju je imao i Vesnu Škare Ožbolt. I njoj nije predbacio da je rođena u Osijeku, a mogao je. I onda zaista ja sad se vraćam na bit emisije, na ono što ste govorili. Jesu li to sve zapravo kandidati koji nastoje iz ovih ili onih razloga zaustaviti ulazak Škore u drugi krug, a jedino Škoro može pobijediti Tomislava Tomaševića. Zato kad sam u uvodu rekao da želimo poslati određene poruke, ne samo Zagrebčanima, nego svima u Hrvatskoj, dakle, za predstojeće lokalne izbore. Koliko god vas ovi mainstream velikosrpski mediji instruirali da su ovo lokalni komunalni izbori, to je notorna laž. Svi župani su političke dužnosti. Svi gradonačelnici velikih gradova od Dubrovnika do Osijeka su političke dužnosti. Posebno je politička dužnost gradonačelnik grada Zagreba. I moja poruka je svima, dakle, nemojte glasat za HDZ vi koji hrvatski mislite i želite suverenu Hrvatsku. Dakle, koliko god da su lokalni izbori. Zašto? Jer HDZ već 21 godinu nakon smrti Franje Tuđmana mrcvari ovaj glavni grad podržavajući Milana Bandića, mrcvari kroz državnu politiku sve ono što smo postigli u Domovinskom ratu. I krajnji je čas da ljudi počnu politički misliti, a to je da desnom centru daju svoje povjerenje na ovim lokalnim izborima. Tamo gdje se došlo do zajedništva, plediram i preklinjem ih, neka podrže to zajedništvo, jer je to jedini put da se porazi ovaj veleizdajnički HDZ. Tamo gdje se nije došlo do zajedništva iz razno raznih razloga, to je prije svega radi patoloških narcisoidnosti lokalnih šerifa ili na državnoj razini šerifa kao što je u Zagrebu, onda podržite
onu ekipu i one pojedince koji imaju najveće šanse ući u drugi krug. Bilo to od Dubrovnik, Osijek, Split, Zagreb, dobro, Rijeka. Ko je to u dakle, Zagrebu, u gradu Zagrebu je to neminovno Miroslav Škoro i moja poruka je svim Zagrepčanima koji hrvatski misle i razmišljaju, podržite Domovinski pokret u gradu Zagrebu, jer on ima šansu ući u drugi krug, puno veću od svih ostalih na desnom centru, to je pod A. Pod B, po prvi puta imamo povijesnu priliku dobiti gradonačelnika grada Zagreba koji je antikomunista, to je od 1945. do današnjih dana to bi bio prvi antikomunistički gradonačelnik grada Zagreba. Pod C, na primjeru pozitivnih promjena u Zagrebu bi se poslala poruka kako se i Hrvatska može mijenjati. Zagreb nije crven. Zadnji predsjednički izbori u prvom krugu su Kolinda Grabar-Kitarović i Miroslav Škoro dobili skoro 2/3 birača u Zagrebu u odnosu na Zorana Milanovića. I Škoro dakle, je dobio više od Kolinde. Dakle, i dakle, definitivno Zagreb nije crven. I treba, koliko god da su lokalni izbori, treba nacionalno razmišljati, barem kad je riječ o gradu Zagrebu. I tekako nacionalno, jer gradonačelnik grada Zagreba je po svojoj političkoj snazi druga osoba u državi. Idemo brzo na reklame, nakon toga imamo još 3 priloga, objavit ćemo samo jedan ili nemamo vremena. Vježbati je lakše, naravno, i uz dobru glazbu, što u nastavku slijedi u jutrogramu. Ostanite uz nas. Tehnopaneli namještaj. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gost u ovoj senzacionalnoj emisiji je gospodin Tomislav Jelić, koji zaista govori bez dlake na jeziku i na tome našem dragom Tomi, časnom invalidu Domovinskog rata i dragovoljcu, svaka čast. Gospodine Jeliću, ima li razlike između, recimo, Radojke Borić i Nine Obuljen, Duška Ljuštine i Nina Obuljen ili, recimo, bilo kakvih ljudi aktivističkih nalinkanih na Tomislava Tomaševića, za koje, recimo, gospodin Škoro kaže u jednom od intervjua, kaže, mislim da je rekao za 24 sata, nisam aktivist, oko mene neće biti Rada Borić, Jelena Veljača, Soroš, ni Vili Matula. Ja već mjesecima ponavljam na svim svojim druženjima sa svojim prijateljima u javnim istupima da postoji u Zagrebu i gore rješenje nego što je bio Milan Bandić, a to rješenje se zove Tomislav Tomašević. Vi zašto? Kao veliki kritičar Bandića, ja kao veliki kritičar i poznavatelj silnog kriminala u gradskoj upravi za vrijeme 20 godina Milana Bandića, kažem da je Tomislav Tomašević za Zagreb i za Hrvatsku gore rješenje nego kontinuitet Milana Bandića. Na čemu to temeljim? Dakle, on oko sebe je okupio uglavnom političke jugoslavenke i jugoslavene, koje je sad zadnjih mjesec dana maknuo u stranu da mu ne smetaju i oko sebe je okupio uglavnom nepoznate likove da mu ovi ne bi štetili među biračima. I njegov rejting pada iz dana u dan i toplo se nadam da će padat sve do izbora. Dakle, a poslije izbora će te jugoslavenke i jugoslavene staviti u izvršnu vlast. I tek onda će Zagreb vidjet što je Tomislav Tomašević. To je pod A. Pod B, on je iz Soroševog inkubatora. Soroš je temeljni financijer globalizacije. Soroševci razaraju nacionalne države, razaraju prirodna dobra nacionalnih država, razaraju pravosuđe nacionalnih država.
I nije slučajno Andrej Plenković na jednom svojem druženju ovih dana rekao da je sljedeći njegov nasljednik u Hrvatskoj Tomislav Tomašević. Zašto? Jer to je rekao. To je rekao u jednom svojem druženju u kružoku HDZ-a Plenković prije nekoliko dana. Je li to objavljeno igdje? Ne. To je bilo unutar HDZ-a. Tomašević nasljednik. Tako je. Pa, rukopoložio ga. Zar mislite da bi Tomislav Tomašević imao toliko prostora u medijima i zar mislite da bi ga agencije ove ispitivačke toliko favorizirale da zeleno svjetlo za to nije dao Andrej Plenković, ključni kolonizator Hrvatske zadnjih 5 godina. Dakle, njegov nasljednik će biti Tomislav Tomašević ako Hrvati ne progledaju. Da Hrvati progledaju, trebaju čuti ono što ne mogu čuti drugdje. Za kraj, dragi gledatelji, onda još pola minute u studiju, da vidimo kako to izgleda kada ih opisuje, a upravo i ovog kolonizatora, dr. Miroslav Škoro. Ja sam se usudio reći da ne želim da mene i moju djecu više vode ovi gologuzani. To sam se usudio reći. I ja nemam s tim problema. Gologuzani i niš koristi. Gologuzan! Gologuzan! Gologuzan. Pa upravo tako. Dakle, ako uđete u povijest, političku povijest Andreja Plenkovića, onda ćete se htjeli ne htjeli morati složiti s onim što je rekao Zoran Milanović za njega. Dakle, on je 90. godina kad se zaposlio na Zrinjevcu 7 u Ministarstvu vanjskih poslova, ocrnjivao Franju Tuđmana puno više nego djeca ostalih komunista. To je za kraj, uz napomenu da je Domovinski pokret jedna stranka, dragi gledatelji, koja nije ušla u koaliciju na ovim lokalnim izborima nigdje, niti sa HDZ-om, niti sa SDP-om. Kako je u našem uvodnom prilogu sugovornica bila doktorica Ana Lederer, koristim priliku da joj ovim putem čestitam rođendan. Doktorica Ana, sretan vam rođendan. Ne znam je li 20. ili 21. ali dobro, nepristojno je govoriti o tome. I naravno, kako smo vidjeli ovu neku sliku iz Dubrave, onih 7 sekretara SKOJ-a, biće zanimljivo vidjeti, a i ćemo mi to sad slikati, u srijedu u 17.30 kada tamo bude dr. Miroslav Škoro, a ne Davor Filipović, koliko će biti ljudi. Ja ću to baš poslati kameru pa ćemo vas profesionalno novinarski izvijestiti. Za kraj, gospodine Jeliću, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama i pozdrav gledateljima i molim vas, slijedite ono što smo večeras govorili i slali poruke. Vidimo se u srijedu u 20 sati i 5 minuta u još jednoj bujici. Hrvatice i Hrvati, doviđenja.